Smilje, po domaću smilj, aromatična je biljka čija je popularna zbog ljekovitih svojstava, krajobraznih karakteristika, ali i interesa medija sve veća. Starijima je to povratak u djetinjstvo, mlađi očekuju dobit, a svima će smilje, smokva i druge zaboravljene trajnice biti ures prirode, ljepota kraja u kojem živimo ili gdje povremeno dolazimo. Danas mi je veliko zadovoljstvo i osjećam se ponovo kao mladić, a reći ću vam i zašto. Dok sam bio dica, mi smo imali polje. Dok smo svi kod dica čuvali krave, svi smo družili se, igrali se i tako dalje. Ali dešavala se još jedna stvar, bilo je puno smilja. I to smilje praktički bilo u tem polju na potezu, recimo od Savičente, Peresiji prema Orihima, prema Rojnići, imaju vamo na Fole i tako dalje. I tu, kako su se čuvale krave, ja mislim da se to dešavalo, da se to smilje bilo je samo niklo, to je reslo, razvijelo se na neki način i bilo je, ja bih vam rekao, jedan posebni štih ili miris kide naska, mi ne osjećamo. Tad kao dica to nismo osjećali previše, ali sad se ponovo izgleda javlja jedna tendencija da gre se ponovo u razvoj tega smilja. I presretan sam da je moj sin i nevista ponovo su krenuli u razvoj smilja. Posjetilo me na moju mladost. Ideja uređenja malih zapuštenih njiva zajednička je, no čini se kako je uz europske fondove glavni krivac ženski član obitelji. Pa znate o čem se radi, kad dođete ovako u fameju, onda imate potrebu nešto graditi, stvarati. I suprug i ja smo imali nekakvu želju da nešto proizvodimo, znači da nešto radimo. Oboje smo ekonomisti, znamo kako ide trgovina i to sve skupa, ali imali smo želju nešto proizvoditi. Imali smo krasne parcele koje je, nažalost, šuma i makija počela preuzimati. Htjeli smo na neki način aktivirati tu imovinu s jedne strane, s druge strane tražili smo nešto u čemu možemo eventualno nešto i zaraditi. Osim što računamo da ćemo od ovoga zaraditi nakon nekog vremena, nakon što posadimo svih 15.000 sadnica ručno, moram napomenuti, imamo i želju da na neki način i djeca budu uključena, da se malo više, ajmo reći, na neki način boravi i na zraku i da se družimo i na neki način, kažem, da kao obitelj provodimo više vremena u prirodi. A kažem, s druge strane, tu je svakako i zarada. Smilje, evo, trenutačno ima jedan trend u Hrvatskoj, posebice se to primjećuje u području Dalmatinske zagore, gdje su, znači, puno veći nasadi. Mi ipak pričamo o jednom malom nasadu, 15.000 sadnica, ovako zvuči nešto impozantno, međutim to su jako mali brojevi za smilje koje se inače evo trenutačno sadi. Mi, ne znam evo da li je vam suprug rekao, znači sve radimo ručno, znači naša mehanizacija obiteljska je relativno mala i sve radimo ručno, tako da i u obradi poslije ćemo imati tu tendenciju pri branju, znači da se sve radi ručno i da pokušamo što veću kvalitetu, znači, zadržati upravo tim ručnim branjem i ručnom, znači, obradom. Obzirom na državu i poticaje koje daje država, odlučio sam se, znači, za izradu jednog ovakvog projekta i prijava na natječaj i odobrenje projekta je trajalo cirka godinu i 3 mjeseca i evo sad smo u fazi realizacije sadnje i završetka cijelog projekta i osiguravanja povrata novca od strane države. Evo, to je. Sve je financirano kroz program ruralnog razvoja koji vrijedi do 2020. godine i, znači, ovakvi natječaj će se ponavljati sljedeće 4 godine i svatko, evo, ko ima nekakvu malu parcelicu može si osigurati nekakav dodatni prihodić. Evo. Obzirom da ne posjedujemo neku veliku mehanizaciju obiteljsku, pripremu zemljišta smo realizirali kroz vanjske usluge, odnosno od lokalnih poljoprivrednika i malih obrtnika. Tako da, evo, sad u ovoj fazi sadnju odrađujemo sami obiteljski, s nekoliko ljudi i to je, evo, jedan proces koji biti svatko može odraditi. Nije to ništa, nešto veliko što si ne može jedna obitelj odraditi. Zime i proljeća koje slijede mogli bi biti barem na nekim parcelama u znaku povratka smokve. Između Savičente i Ferlini podignuta je jedna od 3 plantaža ove sredozemne voćke.
Sad, gdje smo na ovoj parceli, to je parcela koju moja baba donesla u dotu. I tu parcelu mi smo delali, ne delali, ja sam bio u radnom odnosu i tako dalje. I sad je to krenulo na neki drugi način. Ja sam jako zadovoljan i presretan sam, jer se domislim, dok sam još bio dijete, moja pokojna mati bi meni napravila ujutro bilo kafe sa cikorijom i mlikom, ja bi pred hižom sidio na škrili i nikad je osmi mjesec, polovina, početak devetega, još pošla bi i nabrala bi mi par smokava. Te smokve su još bile rosne. Meni se to ostalo u pamćenju kao ditetu od 6-7 lit. Ja još dan danas imam taj osjećaj smokve i tog okusa koji je bio, makar je to bila kod nas tradicija, mi smo imali par drvi i tako dalje, nije tu bila neka velika proizvodnja, industrija i tako dalje, ali je bilo, kako bi da se izrazi, nezaboravljeni okusi. Kroz taj program ruralnog razvoja prijavljena su oba dva projekta. Kao jedan projekat, evo tu smo se odlučili za jednostavno strojnu pripremu zemljišta, jer za smokvu je to mnogo povoljnije. Skopane su rupe, evo, i dobar dio sadnice je posađen. Od ukupno, evo, 400 sadnica, koliko će ukupno biti na sva tri zemljišta. Sva zemljišta su relativno manje površine, tako da je iskorištena površina, odnosno broj sadnica koliko je to dopuštalo zemljište. Mladi ekonomisti već sada razmišljaju što sa smokvom. Nešto će plasirati u svježem stanju, nešto će sušiti, a nešto će i u smokvenjak. Smokva je osjetljiva, znači kao proizvod, ona je izuzetno osjetljiva i ne trpi, znači, nekakvo duže manipuliranje. U svakom slučaju, znači, u trenutku kad se pobere, nju svakako treba sortirati, znači, odrediti i odmah unaprijed znati što će se s njom raditi. Mi smo svakako imamo želju plasirati svježu smokvu na tržište ukoliko naravno bude bilo za to potražnje, ali ono što će nas svakako biti fokus će biti sušena smokva, jer ipak je ovo puno zahvalnija za kasniju manipulaciju i za obradu. U Hrvatskoj postoji jedan način obrade smokve, taj poznati smokvenjak ili hib sa Visa. Mi bismo voljeli probati napraviti jednu istarsku verziju tog smokvenjaka, pa ćemo evo vidjeti što će tržište reći kako će reagirati. Obitelj Puhne čeka okrupnjavanje škrte savičenske zemlje. Iskoristiti će postojeće, uglavnom male parcele. Od toga neće moći živjeti, te će nadopuniti kućni budžet i naravno ukrasiti ruralno područje, za što su i dobili EU novce.